Uvaženi gledalci, dobro dobroveće. Novo izdanje Sportskog petka. Novi, nadamo se, prijatni razgovori sa našim gostima. Ovog puta govorit ćemo o futbalu i vaterpolu. U prvom dijelu emisije... Tema će da bude futbalski klub budućnost. Naša želja, između ostalog, bila i da nam se u studiju, pored našeg gosta, izvršnog direktora, pridruži i novi predsjednik kluba, ali zbog priličnog broja obaveza nije bio mogućnosti da se odazove našem pozivu. Dobili smo čvrsto obećanje da ćemo uskoro imati priliku da predstavimo njegove planove i ciljeve kada je rič o najvećem crnogorskom futbalskom klubu. U drugom dijelu emisije govorit ćemo o Waterpolu, konkretno o Waterpolu klubu Budućnost. Naš gost u studiju bit će trener Aleksandar Aleksić. Dakle, kao što smo i najavili na samom početku, večeras sa nama u studiju izvršni direktor futbalskog kluba Budućnost, Novak Novaković. Novače, dobrovečer, dobrodošli. večer, dobro dobro večer bolje vas naš. Evo za sam početak, da krenemo od onog najaktualnijeg. Dakle, kao što smo i kazali, budućnost je nadavno dobila novog predsjednika, Balšu Pejovića. Iz vašeg ugla, kako su ljudi u klubu zadovoljni novim predsjednikom? Da li već imate jasnu viziju kako će naš najveći klub da bude vođen? Hvala na pozivu prije svega. O, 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 o ukratko ću reći, to je, da kažem, novo stari predsjednik, jer zbog te neke dokumentacije koja je bila potrebno ispuniti, shodno statutima kojima je klub, ovaj, se povinuje, moralo se tek sad, da kažemo, zaničiti. Gospodin Balša Pejović je čovjek sa jednom jasnom, lijepom, finom vizijom, momak iz grada, čovjek koji se o, je profilisao kroz jednu od najprestižnijih crnogorskih firmi koji o njemu govori koliko je u suštini uspješno na korporativnom nivou jeste to da je direktor za jugoistočnu Europu, jedne renomirane multinternacionalne kompanije koja se zove Gerflor, tako da s te strane mislim da je dovoljno objašnjeno koliko njegov uticaj može biti. Baša je došao da nam pomogne i od prvog dana od kada smo stupili u kontaktu je tako bilo do dana današnjega. Ovaj, sve to radi vrlo fino, tiho, nenametljivo, ne šefuje, uvijek je spreman da se sluša kako, da kažem, naš, naš dio, ovaj, administrativno-tehnički, finansijski i tako i sportski dio sa velikim uvažavanjem i respektom prema svakome. I jedna od ključnih figura koja je lično meni, koji sam u jednom momentu sa kolegama iz kluba bio prilično sam u tom klubu, ovaj, pomogla da prođemo taj jedan dosta turbulentni period period i na kraju evo, manifest svega toga jeste da smo osvojili titulu, titulu, titulu jeseni prvaka, što dovoljno govori koliko u suštini jedna harmonija je postignuta uz pomoć Ovaj, kako Baše, tako i kolega iz opštine. Novače, činjenica je da je za mnogi od nas budućnost više od fudbalskog kluba. Kakvu ulogu vidite za klub u Crnogorskom društvu? Konkretno, da li planirate neke nove inicijative ili projekte iz, da budemo precizni, oblasti društvene odgovornosti? Jasno. Ovaj... Znate kako, futbolski klub budućnost nije samo futbolski klub. Futbolski klub budućnost je samo po sebi jedna institucija. Tako. koja ovaj, bilo gdje u svijetu, posebno u bivšoj Jugoslaviji, kad se spomene budućnost u svo dužno poštovanje prema svim ostalim klubima koji nose naše ime, najviše se misli na futbolski klub budućnost. Ovaj, to je neki jednostavno imič koji je izgrađen nekim generacijama i prije nas i mi imamo jedno dosta teško vrijeme da ga održimo i da se trudimo da ga uvijek unaprijedimo. Upravo ovo što ste rekli jeste baš na bazi ovih svih ovih rumersa koji idu oko, oko kluba i oko nas, svih ovdje žitelja podgorici i Crne Gore, generalno a, baš predsjednik Pejović je odmah rekao da je došao moment da moramo da malo i unaprijedimo neke segmente oko nas, konkretno u planu su i već se uveliko radi na tome što projektno tako i, i, i finansijskom pod, pozadinom jeste renoviranje našeg kampa. Znači tu je predviđeno izgradnje ovaj, nekih 12 elitnih apartmana, zatim kuhinje dnevnog boravka, kupovina je softificiranih mašina koje će pomoći našem doktoru da što bolje obavlja svoj, svoj posao unapređenje također i, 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 da kažem, fitness, odnosno sport toga, nekog sportnost, džim e, programa, će izgradnja nove teretane i ima još par nekih segmenata koje bih ostavio ovako kao šlag na tortu ako uspijemo da, da, da to valorizujemo. A nešto ćemo i kasnije govoriti konkretno i opširnije o tom segmentu. Novače koji su najveći izazovi, ujedno i najveća zadovoljstva kada je riječ konkretno o vašoj ulozi izvršnog direktora budućnosti. Pa znate li kako, prvo imponuje svakome da bude izvršni direktor futbolskog kluba budućnosti i to je ovako koliko lipa, toliko i vrlo teška uloga. Koji je ovaj. najteži izbor koji ste morali donijeti kao izvršni direktor? Pa znate kako to me pitate u momentu kad smo upravo izašli iz nekog perioda gdje, gdje, gdje ne bih umio da odredim daš, koja, je, koja je najteža jer ih je bilo jako dosta teških odluka. Sve svoje odluke sam uvijek ovaj, na glas, ovaj, da kažem, razmišljao odnosno konstatovao sa predsjednikom i sa kolegama iz kluba i uvijek je to da kažem donošeno ovako na, na, na bazi jednog ovaj, eh, prvaskodno objašnjenja ali naravno bilo je momenata kad se moralo nešto sam odlučiti i pogurati i, i, ovaj, i unaprijediti i negdje ovaj, istaći samog sebe s tim svojim odlukama a sve u korist budućnosti i unapređenja našeg kluba kakav je odnos budućnosti sa Futbalskim savezom konkretno sa Dejanom Savićevićem, s obzirom na to da znamo šta se sve dešavalo u proteklom periodu. Objektivno. Jasno. Objektivno vam sad postavljam pitanje. Kako je moguće ne dati podršku jednom od najvećih futbalera sa ovih prostora, što se podrazumijeva naravno i u svjetskim okvirima? Koji je glavni razlog da budućnost nije dala podršku Dejanu Savićeviću? Svi znamo šta je budućnost Savićeviću, a šta je Savićević budućnosti? Pa jeste, u pravu se tako dosta jedna legenda crnogorskog futbala kao što je gospodin Dejan Sevićević neđe, neđe se uporedo vežu budućnosti i gospodin Sevićević su neđe faktički kao jedno uvijek, uvijek veže jedno drugo. Bilo je tu naravno i drugih velikana, apsolutno, ali složit ćemo se svi sa time. Odnos futbolskog kluba budućnost sa gospodinom Sevićevićem konkretno i sa Savezom je dobar, uvijek može biti bolji. Uvijek može biti bolji. Konkretno upravo je to greška gdje, gdje je prezentovano ovaj da je futbolski klub budućnost protiv Dejana Sevićevića. Ne. Futbolski klub budućnost smatra da shodno tome je da smo pravo društveno odgovorno najveći, najveća organizacija u Crnoj Gori. To govori recimo da godišnje mi između 350 i 450 hiljada dajemo poreza i doprinosa. Da recimo drugoplasirani klub daje nekih 200, a treće plasiranih 15 hiljada. Pa vi sad izračunajte koja je to razlika. Da smo mi klub koji ima najveću infrastrukturu, samim tim i klub koji ima jedan od najvećih stadiona, da automatski samim tim se povlače određeni drugi troškovi koji ovaj, su mnogo značajniji od nekih ostalih klubova, ovaj, kako iz drugih gradova, tako i iz Podgorice. I ovaj, s te strane, apsolutno, futbolski klub Uručnost nije bila protiv Dejana Savićevića, nego je bila samo za, zalagala se da ne mogu se ravnomjerno raspolagati određene stvari. Recimo, nije realno da neki klub koji na godišnjem nivou potroši na, recimo, poreze i doprinose, na obezbeđenje, na igrače, na suplemente i tako dalje i tako dalje, potroši iznos od nekih pedeset hiljada, a mi to potrošimo recimo do nekih 800 devetsto hiljada, gdje imamo iste uslove kao oni, odnosno da kažem ta financijska podrška od strane Saveza je identična. Mislim da mi tu treba opet da malo se, ne samo mi, nego bilo koliko više ulaže, mislim da treba imati neki malo veći, veći doprinos od samog Saveza. A čisto da vam odgovorim, još dodatno bih se nadovezao na to da što se tiče našeg Saveza, da, je da mi uvijek smo širokih ruku otvoreni prema njima na saradnji. Vi znate da futbolski klub budućnost daje najveći broj reprezentativaca, da futbolski klub budućnost, pored igračkog kadra daje veliki, veliki broj trenera koji se angažuju upravo u Savezu i ovaj, pored svih tih također uvijek rado odgovaramo na pozive saveza da im ustupimo kako terene koji su rađeni zajedno uz pomoć Saveza Ovaj, tako i naše teretane, ako treba i, i, i našeg medicinskog tima i ambulante i uvijek, uvijek, uvijek. Da li je bilo ikakve komunikacije nakon, da, tako nazovimo, tog famoznog glasanja kako za novog predsjednika? Kako da ne, kako da ne pa, pa ja bih istakao da konkretno ja individualno i tako posebno moji kolege imamo fenomenalnu komunikaciju sa Savezom, sa kolegama iz Saveza, i bilo bi jako neprofesionalno da, da, to, da to ne bude tako. Jer opet mi kao najveći klub u državi, kao neko ko daje najviše upravo na promociji crnogorskog futbala. Ja, ovaj, definitivno je logično da imamo imamo dobru saradnju sa, sa osobljem i sa menadžmentom i prvom Fulgarskog I nadam se da će taj odnos u budućnosti što više i više i više rasti i biti, biti na obostrano zadovoljstvo. Dobro. Novače, pitanje opet nekako da vežemo sa ovim prethodnim. Da li smatrate da će novi predsjednik, između ostalog naravno, raditi na tome da se da odnosi sa najvećim klubskim legendama budu još bolji? smatrate li da je vrijeme da nekako najveće legende ovog kluba budu još involvirane u predstojeće projekte futbalskog kluba? Da li može javnost očekivati da će budućnost jednostavno izglediti određene odnose sa, možemo reći, istinskim legendama klub? Ovako da vam kažem, iskreno to faktički ste otkrili neke momente koje smo mi planirali u našoj kampanji za predstojeći dio sezone ovaj, u saradnju sa Kolegama iz marketinga, najviše sa Bojanom Topalovićem, svojim ovaj, kolegom, smo došli do jednog plana da sve naše utakmice budu e, dobrotvornog karaktera, da znači se dovede na neki minimum koje cijena bi mogla biti 1-2 eura i da ta iznos ne ide u futbolskom klubu budućnost, već upravo da se donira u dobrotvorne svrhe. Uz to bismo naravno angažovali naše sve legende. I, ovaj, i negdje možda i, i začeli ono što je neki moj jedan plan jeste da se pokuša formirati jedno sportsko društvo budućnost gdje bi svi entiteti iz, iz, iz Podgorice, ako imeno ime se e, budućnost, se makar jedno u, u, kvartalno sastali da vidimo, da popričamo, da što možemo naprijediti i dijeliti svoje mišljenje i iskustva iz svojih sfera u sfere zajedničkih projekata. A, definitivno je možda malo taj odnos prema legendama kluba u nekim momentima dobijao ovaj, neke ružne konotacije, ali ćemo se lično ja i celokupna uprava, a i stručno administrativni kadr Fulovskog kluba potruditi da to ispravimo i da na stadion pod Goricom, na svakoj našoj domaćoj takmici upravo budu počestovani, da budu uvaženi i pozvani da dođu sve legende futbolskog kluba Budućnost koji su ovaj, nosile taj dres i također koji su i upravljali i doprinijeli upravljačkim sposobnostima da, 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 Budućnost bude to što je danas. Da li je otprilike već sad znate kakav će biti njihov stav? prema tom predlogu. Djelimično znam, ja sam djelimični broj ovaj, već kontaktirao i svidjela im se ideja, pozitivno su reagovali na to a lično ćemo se potruditi, ako nisu mogli sami da se pomire, ako postoji tako nešto da mi budemo ta neka spona koja će napraviti tu se energiju upravo između svih nas i da nam bude jedina orientacija futbolskih klubu, ručno ništa drugo. Upravo tako, što je odlična stvar definitivno. Novače, šta se dešava sa transferom Nadžića? Kakva je tu situacija, do koje su faze odmakli pregovori? Pa to ide svojim tokom to je najveći transfer u istoriji Crne Gore koji mislim da, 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 ovaj će nama otvoriti vrata ka, ka ozbiljnim klubovima. Evo dokazalo se da je ipak koliko toliko našu ligu uvijek govore, najgora liga dosta je ovaj, napadaju, doduše dosta mi klubovi kako budućnost, Sutjeska, Dečić, Podgorica i svi ostali koji smo participirali, Arsenal participirali u evropskim takmičenjima, nismo doživjeli neki značajan iskorak. Smo doprinijeli tom imidžu, ali ovaj, definitivno se vidi da iz naše lige se ipak može ovaj, poći u velike klubove, posebno ovaj, klubove kao što je Juventus, to je mislim, jedan od pet najboljih klubova u svijetu, ako ne grišim, makar najvećih da sad navijači, pošto ja lično ovaj, nisam navijač u Ventus, ali dobro, upravo zbog Dejana Sevićevića smo mislim svi u Podgoricu navijali za Milan, tako i ja. Ovaj, e, ide svojim tokom, zadovoljni smo, pazimo na detalje, e, u, također smo angažovali i ozbiljne, ozbiljne advokatske internacionalne e, firme koje bi nam pomogli u tom transferu da to bude ovako sve kako treba. I Zadovoljni smo i mislim da će se početkom Februara to i ovako. Dakle ozvanići. to prilike Tako je otprilike gotova stvar. Dakle, je. Dobro. U budućnosti u ovom prelaznom roku vratila dvojicu igrača koja su bila okosnica tima koji se okitio Duplom Krumnom Rejković i Ivanovića, stigao iskusni Despotović, to je naravno i Stefan Vukčević. Kakva će biti njihova uloga u postojećem konceptu koji je postavio Milinković. Pazite, ja imam jednu, jednu izreku koju volim da kažem, ne izreke, nego je e, suva istina. E, ja volim da se držim svojeg posla, kolegama koje smo angažovali upravo na tim poslovima, kao što je legenda crnogorskog futbola, gospodin Andrija Delibašić i gospodin Mladen, aj se drže. Ali sve u dogovoru sa njima smo o, imali inicijativu da vratimo taj nekadašnji kostur te ekipe i generalno da to bude kostur svjetošnje ekipe. Ja vas koja upravo će, to pitam a... jer ste vi, u, kada je bilo osvajanje duple kurune, upravo bili involvirani u svetu. Uh, ja sam došao godinu nakon, nakon, godinu toga, godinu nakon da, ali i, se osjećala i, ta emocija, da, nosila nas je ostalo, nosila ta emocija osvajanja duple krune. Iskreno da kažem, nadam se da će se ponoviti taj rezultat i ovaj, definitivno našim naporima i planom i programom koji je prezentovan upravo igračima koje ste naveli su pristali da se iz klubova iz Europe vrate u našu ligu ovaj da nam pomognu u ostvarivanju tih toko željenih ciljeva i toko to, velike želje, a to je neki iskorak u Europi. Ovaj, mislim da, da o našim reprezentativcima prije svega ne treba puno govoriti koji je njihov kvalitet. Reći ću vam samo da drugi igrači koliko u suštini u našem klubu nema nikakve ljubomore ili nešto, a tu bi posebno pohvalio našega kapitena gospodina Petra Grbića koji mi daje jako puno, puno podrške u svemu tome i koji, koji onako nosi i svojom energijom tu slačionicu, da će sad njemu biti koliko toliko lakše uz, uz, uz našega Prcka i, i, i Raja. Definitivno Despotović je jedno ime zavidne reputacije, mislim da toga ranga nije bilo u skorije vrijeme u našoj ligi. time samim pokazujemo koliko su naše istinske želje da, da se napravi, ne samo da se osvoji dupla kruna, već da se napravi taj toliko čekani iskorak u Europi. Potpisali su ugovore na dvije godine, Tako. koliko se ne varam, upravo da, da, da bude budućnost nekako kompletirana i u Tako. tom smislu za Europu. Ne uh, samo, to bih samo želio da dodam, izvinjavam se što vas prekidam. Uh, taj neki koncept na početku sezone uh, koji smo napravili jeste da se minimum potpisuju ugovori upravo to na, na, na neki duži period da nam se ne bi dešavao da jedna ekipa koja igra cijele sezone, da faktički kad dođe taj prelazni rok, kad dođe ta Evropa se, da kažem, razruši, da ne, ne upotrebi neku težu riječ, razruši. Što se dešavalo u prethodnih, da... prethodnih svake godine. Ova, jednostavno, m, financije su bile takve to da nismo mogli zadržati neke igrače, nekad možda malo, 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 malo i menedžerske uloge su odigrale, ali ovaj put smo napravili taj kostur da čak i neki igrači koji su već bili kod nas, kojima su istica, ali ugovori krajem, krajem, krajem godine. Gospodin Delibašić, naš sportski direktor, je već sad reagovao i napravio jedan jaki kostur da ne možemo, možemo nam se desiti takav neki scenarij koji nas se dešava. Inače, Andrija ista da su oni Milinković maltene ne zatvorili priču kada je riječ o pojačanjima. Međutim, i da su raspoloženi da reaguju ako se Pojavi prilika za još nekog interesantnog futbalera. Delibašić je u to dodao da se u prethodnom periodu nije vodilo računa o igračkom kadru na vrijeme i da se kasnilo mnogo situacija dok se evo sada ulažu veliki napored i svi u klubu imaju dobar tajming i da se sve stvari zaista dešavaju onako kako bi trebalo na vrijeme je tako? A tako je. Jednostavno, treba gledati duži period. Opet ne treba gledati to na jednom kratkom periodu sezonski, već treba gledati više sezonski, jer taj neki projekat koji smo mi pokrenuli, koji je pokrenut u dobu gospodina Mijača, koji je isto postavio temelj svega toga, ovaj, jeste da se ta iz domladinske škole je prvoshodno taj neki mladelački pogum povlači, što su mi dokazali sa potpisivanjem profesionalnih ugovora, sa našim igračem Camajom, Tomaševićem, Oraholce. Čukanovićem i Orahovcem, tako je i ovaj... opet tu imamo jedan ružni segment gdje smo također htjeli da potpišemo još dva ugovora to je sa, sa, sa Markom Perovićem i Marašem, međutim... Nešto kasnije e, ćemo i pričati Jasno, tamo. ali da kažem, definitivno se vodi računa o tome da budemo cjelokupni, da imamo jedan dobar balans između iskusnoga i manje iskusnog, da kažem, mladog, mlade energije. Da jedni drugima budu se energije, da jedni drugima daju snagu koju trebaju imati. Upravo tako, tim je trenutno na pripremama u Antaliji. Milinković ima, da tako kažemo, na raspolaganju još dodatnih 11, da se futbalski izrazimo, bonus futbalera. Upravo pomenutim, Upravo Marka Perovića. Šta se desilo konkretno sa našim standardnim obradinskim reprezentativcem? Šta je u suštini bila prepreka da se potpiše novi ugovor evo pročitat ću što je nedavno izjavio delibašić kaže marko perović i lazar maraš nažalost nisu produžili ugovore ali to je njihova odluka i mi to poštujemo dok sam ja tu budućnost nikada neće pristajati na ucijene menadžera ili igrača posebno u vidu podcjenjivačkih izlaznih klauzula kako za igrača tako i za klub tu su i drugi razni zahtjevi a to se naročito odnosi na Marka perovića šta se konkretno desilo u tom slučaju pa konkretno se desilo u tom slučaju da je klub prepoznao i Lazara Maraša i Marka Perovića kao buduće prvotince budućnosti, što im je reprezentovano. Klub je prepoznao i ponudio njima respektivne ugovore. smo da su ga dočekali raširenih ruku, da li broj deset i Tako potpis je. na tri godine i sve ostalo. Tako je. Ovaj, što se tiče Lazara Maraša, tu se bio manje uključen, konkretno. Što se tiče Marka Perovića, se onako s obzirom inputima kojima sam dobio, prvenstveno i od naše omladinske škole, a posebno našeg trenera Ivana Delića koji je njega vodio i koji je njega možda i izvojao to što jeste. Sam dobio nekako potrebu da se lično u tome da da maksimalni napor, da makar znam ako se na kraju ispuni i da sam dao sve, da sam pokušao sve. Ne samo ja, u tome su mi pomogli lično predsjednik kluba i, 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 i sportski direktor znači mislim da se nije dešavalo da taj jedan tim znači predsjednik sportski direktor izvršni direktor sjede i onako pokušavaju da vide da rasprave o čemu je problem zašto neće Dakle urađeno zašto... je sve što je moguće. Znači, urađeno je sve što je moguće. Ovaj, ponuđen je respektabilan ugovor Ponuđena je kako sa financijske strane... odgovor za sve, to smo mogli da, vidjeti u mediju. Kako sa financijske strane, tako i sa sportske strane je ponuđeno, jer definitivno Marko Perović je vidjen kao neko standardni, standardni prvotimac futbolskog kluba Bulišnost. Međutim, iskreno da vam kažem, mi smo veliki, mnogo smo veliki i mnogo smo veći u svih tih nekih igrača, odnosno menadžera, izvinjavam se, koji je stvarno istinski, Ali, makar dokle postav... da je ovo koji je odigrao izviju za omladinsku reprezentaciju. Pazite, da nije on odigrao 22 utakmice, mi ga sigurno ne bismo ni vidjeli kao ovako i ne bismo se toliko otrudili da njemu damo šansu. Isto i ti monci moraju malo da znaju, da, da razumiju, da ne može sve i odmah. Ali upravo tu ustupaju na snagu ti menadžeri koji da li oni napune glavu roditeljima, starateljima, o nekim imergionalnim stvarima, pa onda možda malo pomute neki put koji je treba da bude, odnosno pokušavaju roditelje da nauče da treba preskočiti par stepenica kako bi bilo. To je upravo ta greška koju ja bi neđe inicirao da se zaštite budući naroštaj koji će doći u situaciju da potpisuju profesionalnu ugovor, bilo sa futbolskim klubom, budućno se bilo kojim drugom klubom. Klauzule koje su njihovi, konkretno menadžer Perovića, postavio klubu, toko su ha, degutante da ih iskreno ne bih ni spominjao. Znači, ja, to ta takav odnos, nerespektabilni prema klubu. Ne bih dozvolio nikada u svome životu i nismo ga dozvolili, ali smo maksimalno pokušali danim da i Tako da, što se tiče konkretno Marka Perovića, mislim da nije njegova odluka bila da on napusti, da je njegova odluka bila da ostane, ali da je tu upravo, milo upravo to, da kažem, neko obećanje, jer ovaj, upravo igrač je pošao u jezero, ne zato što u jezero on ima neku blistavu karijeru s dužno poštovanje prema klubu iz Jezera koji ima jedan od mene jako veliki respekt i uprava Jezera istinski sve čini iz na na trećoj poziciji i ovako jedna, koliko sam ja lično upoznao s predsjednikom, jedna, jedna pozitivna osoba koja baš voli to i, i, i daje 100% sebe u tome klubu, ali nije to klub koji je on pošao da se razvije. Vi znate za terminologiju čišćenje papira, znači on ide u taj klub kako bi trening kompenzacije koju bi malo budućnost bila recimo nekih par hiljada eura umjesto par stotina hiljada eventualno milionski transfer. Ovaj na taj način automatski omogućava odnosno on omogućava budućnosti da profitira iz nekog mogućeg sljedećeg transfera igrača, već očisti papire, pođe igra godinu dana u drugi klub, klub je dužan samo matičnom klubu gdje je igrao da plati neku simboliku od par hiljada eura i ovaj, na taj način onemogući direktno uh, futbolski klub uh, gdje, gdje je ponikao i gdje je imao prvi ugovor da profitira, suštini. Dobro, to je vaš stav, ujedno vjerojatno i, i činjenica, istina, ali da više ne polemišemo na tu temu s obzirom da nemamo drugu stranu u studiju. Uh, novače, kada već govorimo o, o mladincima, strategije za razvoj mladih igrača, njihovo uključivanje u seniorski tim, s kakvom se sve problematikom e, susreću u omladinskom pogonu, konkretno trener Radonjić, je li tako? Ja bih ovdje prvenstveno, i pohvalio našeg direktora omladinske škole, gospodina Srđu Radonjića. Također bih pohvalio cjelokupnu omladinsku našu školu, da Na sad ne brojam pojedinačno i sekretara i, i svu osoblje koje radi jer istinski ponekad gledajući njih što se njima dešava narodski rečeno, ovako treba posebna energija i snaga za sve to i oni tome tekako se bore s tim i mogu reći da futbolski klub ružno te prošle godine odnosno ovaj prehodni dio polusezone nakon više godina prvi put počeo da se šalje svoje kad te omladince i, i mlađe i pionire na takmičenja, internacionalno takmičenja i to će je postoji biti, ta dugoročna strategija? Da ne, kako da ne, znači, na čelu omladinska škola, na čelu sa Srđanom Radonićem, ovaj, već, već značajne, značajne pokazuje rezultate. Od šest, pet selekcija je prva na proljećenom dijelu. Ovaj, jedna selekcija koja nije u par bodova razlike. O, tako da se daje veliki akcenat upravo na radu, jer, jer taj pogon, upravo klub je uspješan ono koliko je omladinska škola. I ovaj, mi se trudimo da naša omladinska škola maksimalno dobije uslove koje zaslužuje jedan internacionalni klub kao što su recimo Dinamo Zagreb, Crvena zvezda, Partizan i tako dalje. Znači pratimo neki trend njihov, ne osvrćujući se na ostale što rade, već isključivo imamo svoj jedan plan i program. Istekao bih da imamo izvaredne trenere znači izvaredne trenere koji su pod, pod palicom uh, omladinskog direktora Srđana radonića imaju strašno dobru komunikaciju između sebe i ono što me raduje jeste ovaj, uh, upravo uh, želja, plan i program koji se ti ljudi vode. Znači kad nekad razgovar, recimo, sa izvrsnim Željkom Četkovićem kojeg imam jako veliko mišljenje, koji baš veliki profesionalac u svom poslu, ovaj, kad dođe i kad priča s kakvim etuzijasmom i sa kojim planom i programom, on detaljno zna da objasni meni kao nekom koja da kažem nisam iz tih, nisam se bavio futbalom, ali opet da kažem umijem da čujem što priča i da ga razumijem. Znači onda mogu misliti koliko on prenosi kvalitetno to upravo na djecu koja će koja sutra budu upravo tinci budućnosti ili nekog ovaj, kluba iz, iz, Lige Petica i tako dalje. Tako da velike akcenete na omladinsku školu, ovaj, kažem, već smo krenuli u prvičnom dilu sezone da na ta internacionalna takmičenja imamo i u planu da unaprijedimo i generalno naš da kažem trenerski pogon iz omladinske škole tako nekom dodatnom edukacijom gdje bismo poslali ovaj selektovanu neke trenere jednu grupu sada, drugu grupu tada, treću grupu tada ovaj, na ne neku dodatnu obuku kako bi mogli upravo da pokupe to svo znanje koje se trenutno dešava u Europi i primijene našem klubu. Tu je i ugovor o saradnji sa Internacionalom. Kakve koristi očekujete od ove saradnje? Kako će u suštini one utjecati na mlade futbalere? Ovaj, znate li kako sad ovako da vam kažem nekako, logično to da vam objasnim. Vi imate u jednom momentu upravo zbog tih nekih, ajde kažem, menedžera Imate momena gdje određeni igrači starosne dobe, između 16-17 godina, ne mogu da čekaju da debituju. I onda je da kažem, a opet vidi se u njima određeni talent. I ne bismo da, da pođu iz futbolskog kluba budućnost, opet jednostavno konkurencija u prvom timu je prejaka možda za njihovim pozicijama. I upravo vidimo ovaj, uh, futbolski klub internacional upravo kao neku uh, sponu između, između tih igrača i prvog tima budućnosti, odnosno filter filter gdje će upravo ta ta selekcija igrača a, igrati seniorski futbal, gdje će osjetiti a i gdje će se isfiltarisati da li jesu ili nisu za dakle ne za konkretno neka... kao filijala Ne ne kako ta upravo kao filijale mi njima dajemo igrače potpuno gratis Dakle zvanično vidjeli smo što je uradila Lokomotiva protiv Dinama sad za vikend ako su svi mislili da je lokomotiva dinamova filijal oni dobiju trinulo dobro novače da se vratimo nekako na taj dio koji je opet kažem vezan za predsjednika kakva je situacija kada je riječ o sponzorima da li su možda u toku pregovori sa novim privrednim društvima koji će dati neku potporu Futbalskom klubu budućnosti Konkretno što se tiče lokalnog nekog nivoa, lokalnog nekog nivoa i prirodnih subjekata u Crnoj Gori, mislim da bude dosta ovako teška, teška situacija. Nedovoljno razvijena marketinška svijest i generalno. Čini se ne, i da naše društvo nekako nema sluha za, za, za sve to. Gledajte, najbolji reprezenti jedne države, jednog grada su upravo sportisti. Tako je. Upravo sportisti. Iako mi moramo da objašnjavamo korporativnim subjektima koji imaju Ovaj mogućnosti da pomognu u unapređenju svemu tome onda mrke kap da se tako izrazi. Međutim, ima, ima tu potencijala ima tu potencijala. U pregovorima smo sa konkretno tri domaće, domaće firme o, o mogućim e, sponzorstvima i sa jednom velikom internacionalnom firmom gdje bi bio neki akcent upravo na njoj ali ovaj ne bih sad nešto o europe to je sve u ono kojoj pripremnoj fazi početno. dobro kakva je situacija kada je riječ o saradnji sa glavnim gradom sigurno da tu ne izostaje podrška je li tako što se tiče glavnog saradnja je fenomenalna. imaju sluha za sve naše zahtjeve i apsolutno su nam dali punu podršku i povjerenje da rukovodimo klubom uz redovno naravno obavještavanje i izvještavanje našega nadzornog odbora i i funkcionisanje kluba bez, bez, bez ikakvih prepreka. Glavni grad je definitivno čuva svoje čedo kao što je futbalski klub Budućnost i sad za sad imamo jednu fenomenalnu saradnju. Dobro, još jedan jako bitan segment kada je riječ o cjelokupnom funkcionisanju fudbalskog kluba Budućnost, navijači. Navijači su poznati po svojoj zaista velikoj strastvenoj podršci klubu, baš kao i svi mi koji smo rođeni i odrasli u Podgorici, odnosno tadašnjem Titogradu. Kakav imate odnos sa varvarima koji su, možemo slobodno reći, duša ovog kluba? Pazite, ja ću vam još što iskreno sada kažem. Sve uprave dođu i odu. Tu su ti navijači koji su od 1977. godine svaki utakmicu na tu tribinu kako domaću, tako i gostujuću. Oni su duša kluba. I oni su neko ko trenutno, s kim mi trenutno imamo jednu jako korektnu i lijepu, zavidnu saradnju. Mislim, mogu da se možda i pofalim da trenutna uprava možda ima najbolju saradnju sa, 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 sa našim navijačima nego bilo koja uprava prije nas. Manifest svega toga je što je sadašnja uprava na čelu sa našim predsjednikom vrlo transparentna. Znači, ništa ne krijemo, ništa ne tajimo, sve je dozvoljeno, sve može da se pita, sve će dobiti odgovor. I samim tim to se njima svidjelo, prepoznali su nama neku emociju, iskrenost. A onda, ovaj, iskreno vam kažem, trenutna, trenutni sastav kluba je onako, ajde ovaj, kažem, podgorički i, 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 i znamo šta je budućnost svima nama. Opet, manje više, ne postoji neko od nas iz uprave koji nije proveo neko vrijeme, kako na tribini, tako i, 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 i ovaj, uh, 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 na stadionu. I s te strane ovom prilikom bi se ujedno i zahvalio i na razumijevanju našim, našim, našim ovaj, navijačima i zahvalio im se na poverenju koju su nam pružili i koji nam pružaju, a nadam se da ćemo to ovaj, opravdati. Koji su novače najveći izazovi s kojima se suočava crnogorski futbal u ovom trenutku? Kako ih treba riješiti? Kako u suštini vidite samu ulogu budućnosti u razvoju crnogorskog futbala? Pa, gledajte sad ovako iskreno da kažem, mislim da bismo u korespondenciji sa našim savezom možda mogli malo više da iskoristimo upravo, recimo, ECA, takozvanu EQ i uf možda da nam pomognu dodatno u infrastrukturnom dijelu koji je stvarno ovako istinski na nekom lošem nivou, da budem iskren. Doduše je tu, naravno, nije apsolutno nadržan savez, već to se radi u korespondenciji sa državom. O, jedan od najvećih tih segmenta koji se, s kojima se borimo mi, je trenutno je definitivno finansijsko infrastrukturni, ali generalno bi tu bilo možda jedan mali ekcena stavljena možda na malo većem profesionalizmu samim klubovima. Jer opet kad se nešto malo profesionalizuje, pristupi nekom neko, neko momentu, opet to dobija neku novu sferu i uvijek ima prostor za napređenju, uvijek će se napređivati. Znači ključni te neke stvari su finansijska situacija klubova, infrastrukturna situacija klubova. Vi recimo imate još jedan aspekt, imate recimo jezero. Jezero od dvije godine ako ne grišim, ako ne grišim s podatkom, faktički igra gostujuće utakmice kako kući, tako i na stranu. Sa jednim takvim klubom koji oni energiju ulažu da su oni sada treći na tabelu. To govori koliko u suštini se može boriti, ali opet negdje uz pomoć elemenata državnih iz, iz Fulovskog saveza može se, može, se, može se ovaj to malo bolje, možda na nekom boljem nivou ne odraniti. Znači, glavni ti problemi su upravo to infrastrukturno financijski problemi. Evo, kada već govorimo o infrastrukturi, pominjali smo negdje i na samom početku emisije novi predsjednik budućnosti, između ostalog i najavi još veće ulaganja u KAMP. Tako. Šta je to što će u narednom periodu još dodatno da bude prioritet kluba? Pa, upravo ovo, kao sam na početak emisije objasnio naš kamp upravo ovog sredstava, dio sredstava koje će se obezbiditi iz budućih transfera i uz pomoć opštine koja bezoslovno pomaže će se ulagati upravo u infrastrukturu kampa, znači u napređenju, infrastrukture kampa, samim tim, kao što sam rekao, bit će dodatna teretana, ovaj, bit će dodatno napravljeni apartmani na, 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 na dnevni boraci, relaksin sobe, dodatna ambulanta, dodatna osoba za doktora. Također tu su i značajni brojni uh, medikamenti, suplementacija, edukacija osoblja kluba kao i, i, i medicinska, ovaj, softarska i, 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 i mašinska industrija. Nekako, evo, pred krajem ovog razgovora pominjali smo i na samom početku najveća boljka naših klubova Evropa, pogotovo u budućnosti posljednjih godina. S obzirom evo na činjenicu da je budućnost nakon jesenje titule, objektivno možemo reći, glavni kandidat da osvoji pehari titulu ove godine. Ne želeći, ajde da ne prejudiciramo stvari. Da li imate jasnu viziju evropskih nastupa u odnosu na prethodne godine kada su realno očekivanja bila mnogo veća, svi znamo što smo dobili? Znate li kako, da bi, da bi generalno mi imali jednu jak izlazak u Evropu, potrebno je da Liga bude sama po sebi jaka. Potrebno je šar... održati kostur Tako ekipe. Je, to je prvenstveno da. početak svega ali što imate više jačih mečeva u ligu, to ćete vi jače igrati u Evropu. Sad trenutna je situacija naša kluba takva da, našem prvenstvu takva da realno ovo ovaj svoje dužno poštovanje prema jezeru, neđe konkurenti za, za, za titul je upravo futbolski klub budućnost, to je smi i, i futbolski klub Dečić jako mi je žao i neđe sam tužan što futbolski klub a nije Europetan, neinteresantni su mečevi između futbolskog kluba, vrućnost futbolskog kluba sutiski. Kažem, to je ta neka stara tradicija koja apsolutno se sniva na sportskim nekim borbama. I ovaj, kad izađete iz jedne jake ligi, onda je ja lakše igrati i Evropu s tim da zadržite upravo što ste rekli kosturi i da se dodatno pojačavate na momentima gdje ste vidjeli na pozicijama gdje ste možda da kažem malo oslabljeni. Cilj je definitivno izlazak Europe koliko ovaj, sve ćemo, sve ćemo, naše napore uložiti upravo u to ovaj, da neđe napravimo neki iskorak. Sad nezahvalno je reći koliki to iskorak bude. Moja, neči, moja lično bi želja bila playoff play, -off, play -off, ovaj, Lige konferencije, da kažem, negdje gdje bih volio da, da vidim futbolski klub Rusnjaci, negdje sa svim ovom energijom i sa svim ovim ulaganjima i sa svim ovom bezuslovnom bezoslovnom ljubavlju koju mi njima pružamo, neđe i zaslužujem. E sad, da li ćemo, da li ćemo dostiži? Nije to samo faktor futbolski, tu ima malo sreće, o, aj, ali siguran sam da ćemo dati sve o sebe da dođemo do toga. Svi ovako malo stari i simpatizeri, navijači budućnosti poput mene. Svi se sjećamo na Lakorunje ovdje pod Goricom, legendarnog meča i svi se nekako nadamo da će se to ponovo desiti na ovom našem stadionu. Ja se nadam no. da će biti bolje. Novače, za kraj, kakvu sliku budućnosti imate za period, ajde da kažemo, neke dvije godine? Šta je to što mora da se desi da bi se krenulo ka još većem progresu u predstojećem periodu? Pa ključ svega jeste da ovaj, prvenstveno obezbidimo dovoljne financije kako bismo mogli da napredimo ovaj, stručni kadar, odnosno omladinski pogon. Sami omladinski pogon, tako i, jer opet lokomotiva svega toga je prvi tim. Ako prvi tim nema rezultate, dosta toga, dosta ostalih stvari, da kažem, u sekundarnom planu. A, negdje vidim budućnost, kroz nekih par godina vidim budućnost ono što je Dinamo Zagre napravio, tako vidim budućnost definitivno. Znači vidim budućnost kao, kao redovnog učesnika u evropskim čempionatima. Vidim budućnost okrenuti kako potpuno po evropskim standardima. Vidim futbolski klub budućnost kao jednu instituciju koja jeste i vidim futbolski klub budućnost ništa manje, ništa manje nego da budemo u rangu upravo klubova koje se navio Dinamo Zagreba, Crvene zvizde, da se desi i nama da igramo ligu šampiona. Dobro. Novače, hvala na razgovoru i našoj budućnosti, naravno od sveg srca. Želimo puno sreće u predstojećim aktivnostima i nastupima, naravno. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je to izvršni direktor futbolskog kluba Budućnost, Novak Novaković nakon bloka reklama. Onda se vraćamo u studiju gdje će nam se pridružiti trener Vaterpolu i plivačkog kluba Budućnost, Aleksandar Aleksić. Ostanite uz nas.